samim time moramo imati motiva u toj utakmici. Nema puno nepoznanica među nama, stigao je novi igrač, kako kaže trener Bošnjak, međutim, znamo ga, dosta danas je igralo proti njega, s njim u BH prvenstvo i šire. Dolaze nakon teškog poraza u Čačku od Borca i to ih čini opasnijima, jer smatram da će se pokušati vaditi u očima svojih navijača protiv nas. No, ako što uvijek kažem, kad najavljujem utakmicu, mi igramo na svom terenu, Majdan je vruć teren svakome i nikome neće biti lako, tako da moramo dati maksimum, čak i više napora da bi došli do pobjede na kraju. Iskoristio bi ovu priliku da pozovem sve navijače, da nam pomognu, da budu naš šest igrač uvijek, a mi ćemo pokušati odužiti se njima pobjedom.